Poštovani gledatelji, dobra vam večer, dobro nam došli u još jedan dnevnik Plave Vinkovačke televizije, a ovo su teme o kojima ćemo danas govoriti. I u Vinkovcima obilježen Nacionalni dan sigurnosti cestovnog prometa. Ovogodišnja kampanja pod nazivom Nije važan broj kotača, misli na pravila i vozača, posvećena je edukaciji javnosti o sigurnosti motociklista u prometu. Vukovarsko-srijemska županija potpisala je ugovore sa 17 lovoovlaštenika, a podijeljeno je nešto više od 11.000 eura. Vukovarsko-srijemska županija dodijelila turističkim i putničkim agencijama 10.000 eura. Veleposlanik Republike Poljske u Republici Hrvatskoj boravio je u nastupnom posjetu u Vukovaru. Razgovaralo se o povijesnim, kulturnim i jezičnim sličnostima koje ove dvije zemlje spajaju te o mogućnostima suradnje. U Ilači održani su 20. susreti kulturno-umjetničkih društava koje nose ime Matija Gubec. Hrvatski sabor je 21. listopada 2021. godine proglasio Nacionalnim danom sigurnosti cestovnog prometa s ciljem smanjenja broja prometnih nesreća i stradalih osoba. Ova odluka dolazi u trenutku kada je sigurnost na hrvatskim cestama i dalje značajan javnozdravstveni problem. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, svake godine oko 1,19 milijuna ljudi izgubi život uslijed prometnih nesreća, a ozljede u cestovnom prometu vodeći su uzrok smrti djece i mladih u dobi od 5 do 29 godina. Unatoč pozitivnom trendu smanjenja smrtnosti od prometnih nesreća u Hrvatskoj, situacija ostaje ozbiljna. U proteklih 10 godina prosječno se godišnje dogodilo više od 32.000 prometnih nesreća, a oko 13.896 osoba stradalo je u tim incidentima. Najugroženije skupine su djeca, mladi, biciklisti, mopedisti, motociklisti i pješaci. Nažalost, oko 5% teško ozlijeđenih osoba ostaje trajni invalid, što godišnje iznosi više od 100 ljudi. Danas, 21. listopada, obilježavamo 5. Nacionalni dan sigurnosti prometa na cestama. Ove godine se obilježava pod geslom Nije važan broj kotača, misli na vozilo i vozača. Pod tim podrazumijevamo da vozači obrate veću pažnju na vozače motocikala i mopeda. Oni su ove godine u fokusu stradavanja, znači skoro je duplo veći broj stradalih vozača mopeda i motocikala. Kako bi se poboljšala situacija, Vlada Republike Hrvatske 29. srpnja 2021. godine usvojila Nacionalni plan sigurnosti cestovnog prometa za razdoblje 2021-2030. Opći cilj plana je smanjenje broja poginulih i teških nesreća za 50%, a poseban fokus stavlja na unapređenje sigurnosti cestovnog prometa. Klinec naglašava da je u Vukovarsko-srijemskoj županiji ove godine zabilježeno 2 smrtno stradala vozača motocikala i 30 teško ozlijeđenih. Takav broj je bio i prošle godine, ali kampanja želi nastaviti daljnji rad i naporno i uporno djelovati prema vozačima da obrate pažnju na manje zaštićene sudionike u prometu na cestama, a koji su jednako tako i brži i manje vidljivi od ostalih vozila u prometu na cestama. Iako su pozitivni pomaci u Vukovarsko-srijemskoj županiji vidljivi u smanjenju broja prometnih nesreća od 2%, vođenje prometa i osvještavanje javnosti o sigurnosnim pitanjima ostaje ključno. Klinec ističe važnost vidljivosti policijskih službenika uz ceste kao preventivne mjere za smanjenje prekršaja i nesreća. Danas smo predvidjeli veći broj policijskih službenika na što više lokacija kako bi bili vidljivi ovako uz cestu i upozorili vozače
da povećaju oprez u prometu na cestama, jer sama vidljivost policijskih službenika dovoljna je u preventivnom smislu kako bi se smanjio broj štetnih događanja, a i broj prekršaja. Za uspješnu provedbu nacionalnog plana potrebna je suradnja svih dionika, lokalne, regionalne i državne uprave, stručnih organizacija, civilnog društva te samih građana. U tom kontekstu vođenje prometa i osvještavanje javnosti o sigurnosnim pitanjima postaje ključno. U oči zimskih uvjeta Klinec poziva vozače da zamijene gume na autima, znači zimske gume, prilagode brzinu kretanja, pogotovo uvjetima na cestama, kad su niske temperature, zavoji, nizbrdice i uzbrdice. Jednako tako pozivamo vozače da ne konzumiraju alkohol ukoliko misle sjeza za upravljač svog vozila, koriste sigurnosni pojas i izbjegavaju korištenje mobitela za vrijeme vožnje. A tijekom vikenda od 18. do 20. listopada na području Policijske uprave Vukovarsko-Srijemske evidentirane su ukupno 4 prometne nesreće, od čega 2 prometne nesreće sa ozlijeđenim osobama koje su se dogodile u Jarmini i Vinkovcima i 2 prometne nesreće s materijalnom štetom dogodile su se u Županji i Vinkovcima. Policijski službenici su zatekli 15 vozača pod utjecajem alkohola. Najveća koncentracija je 2,44 i to zabilježena kod 34-godišnjeg vozača osobnog automobila u Vukovaru. 5 vozača smješteno je u posebne prostorije do prestanka djelovanja opojnog sredstva. Fiksne kamere za nadzor brzine kretanja vozila evidentirale su 21 prekršaj nedopuštene brzine kretanja vozila. Policija će i nadalje provoditi nadzor sudionika u prometu na cestama, prvenstveno na 4 ubojice u prometu zbog upravljanja vozilom pod utjecajem alkohola, nedopuštene brzine kretanja, nekorištenja sigurnosnog pojasa i dječjih sjedalica, nepropisnog prevoženja djece u dječjim sjedalicama i nepropisne uporabe mobitela. Vukovarsko-srijemska županija 26. kolovoza raspisala je javni poziv za unapređenje razvoja lovstva na području županije. Poziv se odnosio na mjere sprječavanja štete na i od divljači, ali i za digitalizaciju i informatizaciju lovišta. Cilj je unaprijediti lovstvo kao i modernizirati lovoovlaštenike na našem području. Između ostalog, istaknula je pročelnica Upravnog odjela za poljoprivredu u Vukovarsko-srijemske županije Magdalena Parat. 17 lovoovlaštenika s područja Vukovarsko-srijemske županije danas je potpisalo ugovor. U tu svrhu dodijeljeno je 11.000 eura. Poziv se odnosio na mjere sprječavanja štete na i od divljači, ali i za digitalizaciju i informatizaciju lovišta. Cilj je unaprijediti lovstvo, kao i modernizirati lovoovlaštenike na našem području. Između ostalog, istaknula je pročelnica Upravnog odjela za poljoprivredu Vukovarsko-srijemske županije Magdalena Parat. Mjere sprječavanja štete na i od divljači, kao i digitalizacija i informatizacija lovišta. U sklopu toga imali smo prijavljenih 18 prijava, ukupno je odobreno 17, znači nešto više od 11.000 eura. Upravo je cilj Vukovarsko-srijemske županije zapravo upravo unapređenje razvoja lovstva, valorizacija i diversifikacija lovišta. Parat je podsjetila kako je prijašnja aktivnost bila vezana za smanjivanje stanja predatora. Pri tome je najprije mislimo na čaglje i lisice. U isto vrijeme Vukovarsko-srijemska županija financira unos fazana i zeca u lovišta. Sada je pak poseban naglasak stavljen na digitalizaciju u svijetu lovstva. To je jedna novost u svijetu lovstva i lovaca. Cijeli sustav polako prelazi na digitalno preko središnje lovne evidencije koja je dio sustava e-građanin. Mi to koristimo već niz godina, ali evo ovih godinu dana će biti prelazak s papira na digitalizaciju
digitalizaciju, sve će se unositi u taj sustav. Ja zaista očekujem polako izbacivanje svih papira iz te cijele priče. Znači, to imate postupak od dopuštenja za lov, zapisnika obavljenom lovu, potvrde podrijetla divljači koji su se dosta ispisivali ručno i tako razduživalo se jedan po godišnje preko središnje lovne evidencije i lovno gospodarskoj osnovu. E, a sada ja očekujem u jednu godinu dvije sigurno izbacivanje papira van, unošenje ovog sustava. Jelen iz Cerne jedna je od lovačkih udruga koja je danas potpisala ugovor. Riječ je o projektu pod nazivom Djeca s lovcima u prirodi. Pa potice nam znači jako puno što se tiče financijskih sredstava i u razvoju lovstva, u promociji lovstva, s obzirom da lovstvo jel, ne kotira baš ono kod ljudi kao ovako onako, već da se pogotovo djeci pokaže šta je lov, da to nije samo odstrel, ovo ono, da je to uglavnom uzgoj divljači, izgradnja lovno-gospodarskih, lovno-tehničkih objekata, šta su lovno-gospodarski, lovno-tehnički objekti, životinje, kako se treba ponašati kad se sretne životinja u prirodi, da se ne smije prilaziti i tako te stvari, da im se to usadi u mlađim dobima i da normalno iz njih će izaći neko ko će biti lovac. Jelen Cerna dobit će 430 eura za digitalizaciju, a kako kažu, dobit će i sredstva ovisno koliko grupa djece će sudjelovati u projektu Djeca s lovcima u prirodi. I sigurni su, dodaje Gotovac, kako će se prilagoditi situaciji i da su spremni za digitalizaciju. Tako da evo, nadam se da ćemo utrošiti sva ta... A u Maloj županijskoj vijećnici u Vinkovcima u okviru javnog poziva za promociju kulturno-turističkih sadržaja i proizvoda u Vukovarsko-srijemskoj županiji za 2024. godinu putem projekta Digitalni marketing u službi promocije receptivnog turizma Vukovarsko-srijemske županije dodijeljene su bespovratne potpore. Ciljana skupina za potpore su turističke i putničke agencije. Više donosimo u nastavku. Za digitalni marketing Upravni odjel za turizam i kulturu Vukovarsko-srijemske županije turističkim i putničkim agencijama dodijelio je bespovratnih 10.000 eura za receptivne turističke programe. Ovo je pilot projekt naše županije, a programe su prijavile tri agencije koje su i dobile svoje potpore. Sada smo napravili 4 programa u koje smo željeli obuhvatiti povijesne skice Vukovara i okoline, isto tako nekakve ratne događaje, odnosno način na koji smo mi proveli nekakve dane u vrijeme rata, ali isto tako i iskustvo koje je možda interesantno mladima. Od Iločkog područja do Vinkovaca, Županje, u naša 4 programa smo obuhvatili cijelo područje Vukovarsko-srijemske županije i upravo zbog toga smo htjeli suradnju sa Vukovarsko-srijemskom županijom. 10 programa je dobilo po 1000 eura sredstava od Vukovarsko-srijemske županije. Cilj ovog pilot projekta je pomoći agencijama koje žele dovoditi turiste u našu županiju te im pokazati sve blagodati naše kraja. Dosadašnji broj turista je zadovoljavajući, ali cilj je podići receptivni turizam na još veću razinu. Programe koje smo prijavili su jedan itinerar za Vinkovce, Vukovar, Ilok, jedan itinerar za otok Njemce i još jedan itinerar za Vinkovce, Bošnjake i otok. Evo, za svaki itinerar primili smo 1000 eura sredstava za aktivnu promociju u narednih par mjeseci, pa se iskreno nadam da ćemo evo time dati svoj obol razvoju turizma Vukovarsko-srijemske županije. A razvoj turizma u županiji je na odličnoj razini. Naime, zabilježen je rast broja dolazaka turista od 21,6% u odnosu na isti mjesec protekle godine, a broj noćenja za 18,5%, što je i najveći broj porasta na razini Republike Hrvatske. Sa ovim javnim pozivom nadamo se da ćemo to još i produbiti i da ćemo oživiti taj turistički, receptivni turistički sektor, jer nadamo se zapravo brojnim benefitima ovog poziva, osim što će se naše turističke, lokalne turističke agencije koje se žele time baviti, rijetke su, ali ih ima, hvala Bogu, one će promovirati sebe same kroz digitalni marketing na društvenim mrežama i na internetskim platformama, ali ujedno će se promovirati i svi kulturno-turistički sadržaj Vukovarsko-srijemske županije koji će biti uključeni u sve programe koje su turističke agencije prijavile. Sami cilj toga je da se poveća broj receptivnih programa i samim time i broj turista, zaključila je Kalistović.
Edukacija učenika na temu potrošači u elektroničkim komunikacijama održana je u Vinkovačkoj gimnaziji Mati Antuna Reljkovića. Cilj predavanja bio je educirati učenike završnih razreda srednje škole o njihovim potrošačkim pravima i to vezano za elektroničke komunikacije, jer upravo su oni ti koji će ubrzo potpisivati ugovore s telekomunikacijskim operaterima. Edukacijski stručnjaci HAKOM-a zajedno s udrugama potrošača već duži niz godina po čitavoj Hrvatskoj održavaju predavanja kojima je cilj educirati građane vezano za njihova prava u elektroničkim komunikacijama. Jedno takvo održano je u Vinkovačkoj gimnaziji. Osim što se trudimo na sve dostupne načine educirati sve građane, ovakva predavanja se provode za ciljane dobne skupine, kazala je Ivana Tojčić, stručnjakinja za zaštitu potrošača. Kao što educiramo i građanstvo, naravno i osobe starije životne dobi, tako i educiramo i školarce, odnosno djecu zadnjim razredima u srednjim školama, prvenstveno zato što su to osobe koje će uskoro biti radno sposobne, pa tako da je potrebno isto tako ih informirati o tome i o njihovim pravima, jer će zapravo ubrzo postati oni koji mogu sklopiti ugovor i koristiti usluge elektroničke komunikacije. Povratne informacije su zadovoljavajuće, kazala je Tojčić, smatrajući pri tome da i ukoliko se mali broj građana odazove, oni će prenijeti svoja saznanja dalje, a to je jako bitno kako bi ljudi postali svjesni da imaju svoja prava. Istaknula je i da se građani sve više osvješteni, iako smatra da informiranja i znanja nikad nije dovoljno. Širimo informacije i zapravo im pomažemo i osvješćujemo ih zapravo da imaju jako puno mogućnosti. Odnosno da ako su i zakinuti u nečemu što se tiče mobilnih i fiksnih usluga, da zapravo mogu i doći do svojih prava. Zadovoljiti potrebe učenika i osposobiti ih za daljnji život, odnosno upoznati ih sa svim njihovim pravima koja potiču odgovornost kako bi i sami postali što odgovorniji građani, ono je čemu se teži u Vinkovačkoj gimnaziji, istaknula je ravnateljica Ivana Biljan. Ključna je suradnja sa svim dionicima u našoj lokalnoj zajednici koji mogu osuvremeniti i doprinijeti svim aktualnim temama koje bi pomogle našim učenicima u samostalnom životu. Osim današnjih saznanja o svojim potrošačkim pravima i o sigurnosti na internetu, s obzirom da se radi o učenicima četvrtog razreda gimnazije, ovakva predavanja doprinose i realizaciji međupredmetnih tema i predmeta politike i gospodarstva, zaključila je ravnateljica Vinkovačke gimnazije. U nastavku dnevnika odlazimo u Vukovar. Naime, vukovarski gradonačelnik Ivan Penava u sklopu nastupnog posjeta u svom uredu primio je veleposlanika Republike Poljske u Hrvatskoj Pavela Cervinskog. Glavne teme bile su poboljšanje suradnje između dvije zemlje, ali i jača gospodarska suradnja grada Vukovara i Republike Poljske. Veleposlanik Poljske u Hrvatskoj tijekom nastupnog posjeta Vukovaru obišao je grad i pritom povukao paralelu s Varšavom. Oba grada doživjela su tragičnu sudbinu i velika ratna razaranja, nakon čega su se uspjeli oporaviti i krenuti u jednu sretniju budućnost. Mislim da je to samo jedna od brojnih sličnosti između naših naroda, između povijesti naših država, i mislim da na ovim iskušnjama možemo i ćemo graditi našu zajedničku budućnost, našu suradnju, i zato sam ovdje. Cervinski dodaje kako Vukovar u svakom pogledu može rasti zahvaljujući ustrajnosti i energičnosti mladih ljudi. Upravo sličnosti koje imaju Vukovar i prijestolnica Poljske su temelj na kojima se može graditi daljna suradnja, kako između grada heroja i Poljske, tako i između Poljske i Republike Hrvatske. To je istaknuo i vukovarski gradonačelnik. Tako da je dobro bilo razmijeniti ta iskustva, nekakve smo prijedloge, evo je veleposlanik istaknuo za i mogućnosti za suradnju u nekom periodu koji je pred nama, i definitivno ćemo nastaviti tim tragom kako bi
dali svoj doprinos i razvoju dobrih međusobnih odnosa između naših dvaju država, ali jednako tako što se tiče grada Vukovara, kako bi se i na lokalnim razinama dodatno zbližili i povezali. Nastupni posjet veleposlanika Poljske u Republici Hrvatskoj početna je točka iz koje se može razviti daljnja suradnja, kako na gospodarskom, tako i na kulturnom planu. A u općini Njemci je svečano obilježena 130. godišnjica osnutka dobrovoljnog vatrogasnog društva. Ova značajna obljetnica bila je prigoda za prisjećanje na bogatu povijest društva koje je od skromnih početaka postalo ključna karika u zaštiti i sigurnosti lokalne zajednice. Više donosimo u nastavku. Svečanost je započela mimohodom u kojem su sudjelovali članovi DVD-a i njihovi gosti uz prisustvo brojnih mještana. Mimohod je simbolizirao jedinstvo i zajedništvo među vatrogascima koji su se na ovaj način prisjetili svih oni koji su doprinijeli razvoju društva tijekom godina. Društvo broji preko 100 članova, 45 operativnih vatrogasaca, 25-6 je počasnih, ostalo su djeca i mladež. Sudjelujemo na raznim vatrogasnim manifestacijama diljem Slavonije. U svome naselju isto tako nosimo mnogobrojne turnire da bi obogatili život na ovome prostoru. Društvo godišnje obavlja minimalno 10 do 15 intervencija, čime potvrđuje svoju predanost sigurnosti zajednice, rečeno je na obilježavanju. Danas je jako poseban jer znači slavimo 130 godina kontinuiranog postojanja i rada jednog vatrogasnog društva, što nije malo. Svi smo tu radi pomaganja, znači našim sumještanima. Proslava je u svečanu sjednicu završila pokaznom vježbom koja je pokazala spremnost i opremljenost društva za djelovanje u hitnim situacijama. Ova vježba dodatno je snažila povjerenje građana u sposobnosti vatrogasaca. Ovo je jedno društvo jako dobro organizirano sa velikim brojem članova i djece i mladeži, a i odraslih. Vrlo su operativni i dobro opremljeni i kao takvi služe na diku svojoj zajednici i naravno da su na raspolaganju 24 sata za sve ono što treba ovoj zajednici od vatrogasaca. Kad je god bilo kakva nevolja, nesreća, oni su tu da budu na raspolaganju i da pomognu bližnjem svom. 130. godišnjica DVD-a Njemci nije bila samo proslava postignuća, već i odraz predanosti, tradicije i zajedništva koje ovaj volonterski tim nosi u srcu. Obilježavanje ove obljetnice pokazuje koliko su vatrogasci važni u životu zajednice, osnažujući duh solidarnosti i sigurnosti među mještanima. Kulturno-umjetničko društvo Matija Gubec iz Ilače bio je domaćin 20. susretima kulturno-umjetničkih društava Matija Gubec. Prije samog večernjeg nastupa brojnih društava prethodila je sadnja klona Gubčeve lipe u centru Ilače te okrugli stol predstavnika svih društava. Ove godine nastupili su osim domaćina još 7 kulturno-umjetničkih društava i to iz Donjeg Miholjca, Slavonskog Kobaša, Gornje Stubi, Sotina, Karlovca i 2 društva iz Republike Srbije, Tavankut i Ruma. Recimo još i to kako se ovi susreti održavaju u okviru seoske prijestolnice Vukovarsko-srijemske županije kao jedna od kulturnih aktivnosti kroz godinu. A u gradskom kazalištu Joza Ivakić Vinkovci sinoć je izvedena predstava U agoniji, i to u režiji Darija Harjačeka. Predstava je rađena u koprodukciji Gradskog kazališta Virovitica i Hrvatskog kazališta Pečuh. Riječ je o vrhuncu hrvatske dramske književnosti koji je objavljen 1928. godine. A ova drama, druga iz ciklusa Glembajevih, danas se smatra najboljim i najpopularnijim Krležinim dijelom. Da kao džentlmen od jedne ženske izvuče 2000, to nije portfela, ne.
Forfeller je kad se takvom jednom džentlmenu pokažu vrata, jel? Vinkovačka je publika imala priliku u gradskom kazalištu Joze Ivakić pogledati predstavu U agoniji prema tekstu Miroslava Krleže, koja je nastala u koprodukciji kazališta Virovitica i Hrvatskog kazališta Pečuh, a u režiji Darija Hajrčeka. Ova drama, objavljena 1928. godine, druga je iz ciklusa Glembajevih i danas se smatra najboljim i najpopularnijim Krležinim dijelom. Posebnost ove izvedbe je ta što se radi o tročinskoj verziji koja se izvodi izuzetno rijetko. Koja se, ako se ne varam, izvela možda jednom ili dva put u povijesti kazališta i taj treći čin je on nadopisao više od 30 godina, tako da je on sam smatrao zapravo da je nekako to djelo nedovršeno i da mu treba taj treći čin, što po mojem mišljenju zapravo stvarno si sad kako i igram u tročinskoj verziji ne mogu zamisliti da je kraj na kraju drugog čina. Glumica Irena Tereza Prpić utjelovila je lik protagonistice Laure Lembach, nekadašnje plemkinje. Jako sam počašćena što me redatelj Dario Hajrček uopće pozvao da igram ovakvu ulogu, jer to je stvarno jedan glumački zadatak koji je za poželjeti. Jedna glumačka uloga koja je stvarno kultna i koja je ono čije cipele je zaista čast uopće biti uzet u obzir. Tako da je meni stvarno bila sam počašćena kad me pitao i apsolutno obje ručke sam to prihvatila i nadam se da sam opravdala to povjerenje. Nedvojbeno, predstava U agoniji, čije autorske intencije ovaj tekst nastoji sažeti, dramska je predstava u punom smislu te riječi, utemeljena na agonu iz naslova, borbi na život i smrt muškarca i žene, primordijalnog para, tako značajnog Krležinoj dramaturgiji, zaračenih ljubavnika Adama i Eve u Glembajevskom ciklusu prerušenih u malograđanski kostim, ali u hiperintelektualnom verbalnom nadmetanju, a jedan od glavnih likova je advokat dr. Ivan Križovec, Laurin intimni prijatelj kojeg je utjelovio Igor Golub. Jedna teška sudbina žene, Laure Lembach, i tu su dva muškarca koji su na neki način, svi su na neki način tragični likovi. Namjera je, ističe ravnatelj gradskog kazališta Joza Ivakić Vladimir Andrić, na vinkovačku kazališnu scenu dovesti najbolje i najkvalitetnije predstave. Jer naša publika to zaslužuje. Miroslav Krleža, najveći je dramaturg hrvatske dramske književnosti i mislim da mu je mjesto na našoj sceni i evo nadam se da će naša publika to prepoznati i da će nas posjetiti u velikom broju. A to će svakako činiti i u buduće, poručuje Andrić. A u nastavku dnevnika slijedi nam podsjetnik na vijesti dana. I u Vinkovcima obilježen Nacionalni dan sigurnosti cestovnog prometa. Ovogodišnja kampanja pod nazivom Nije važan broj kotača, misli na pravila i vozača, posvećena je edukaciji javnosti o sigurnosti motociklista u prometu. Vukovarsko-srijemska županija potpisala je ugovore sa 17 lovoovlaštenika, a podijeljeno je nešto više od 11.000 eura. Vukovarsko-srijemska županija dodijelila turističkim i putničkim agencijama 10.000 eura. Veleposlanik Republike Poljske u Republici Hrvatskoj boravio je u nastupnom posjetu u Vukovaru. Razgovaralo se o povijesnim, kulturnim i jezičnim sličnostima koje ove dvije zemlje spajaju, te o mogućnostima suradnje. U Ilači održani su 20. susreti kulturno-umjetničkih društava koje nose ime Matija Gubec. I bilo bi to sve za večeras, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program, uz program Plave Vinkovačke televizije. Sutra smo ponovno zajedno u istom terminu. Do tada, lijepi vam pozdrav.